Pozdrav ljudi, moje ime je Mario. Ovaj video sam odlučio snimiti u zahvalu Slimol čaju koji mi je pomogao da se riješim neželjene težine. Prije neki 3 mjeseca imao sam oko 20 kg viška i jednostavno sam tražio način kako da to skinem. Zbog težine sam imao mnoge probleme, imao sam slabo samopouzdanje, nisam htio ići na more, cure su me izbjegavale, prijatelji su me izbjegavali, sportom se nisam mogao baviti jednostavno jer sam bio prespor. Slim koristim 3 mjeseca, prvi mjesec sam izgubio oko 8 kg, do kraja 3. mjeseca sam izgubio oko 20 kg. Ja čaj koristim ujutru umjesto kave i popodne umjesto večere. Znači oko 6-7 kada popijem čaj naveče više taj dan ne jedem ništa. Čaj preporučujem svima koji imaju probleme sa težinom, bez obzira na dob i spol, pomaže, odličan, jednostavno probajte i sami pa ćete vidjeti.